sam raščupana, ha? Glednju kako ona sjedi, ja ne vjerujem ovo. Nije baš neki osjećaj, a? Malo je scary. Ko a Stranger Things, kada oni ulaze tamo u druge dimenzije. A jadna Buba što sve mora proživjeti s nama. Pa ti vodi pesa na izgled. Sad sam u autu i kao što vidite Bubica je tu. Mali paš. Ide s nama, pogodite gdje. Gdje ide Buba? Ha? Gdje ide Buba? Dice Buba. Buba ide u planine. Idemo u Švicarsku, kao što sam vam najavila u prvom videu. I jako smo uzbuđeni, rentali smo auto i idemo prema Švici. Reci, je li uzbuđena Buba? Je li uzbuđen paš, ha? Jako sam uzbuđen, vidiš? Imam tu svoju dekicu. Uglavnom išli smo preko Italije, sad smo negdje na pola puta. Ući ćemo uskoro u Švicarsku i idemo u Adelboden. Prvi put meni u Švicarskoj. Jedino što sam zapravo presvijetala sa avionima, ali to se ne računa. Bubi prvi put. Isto. Mali Bubici. I Goranu isto prvi put. Kako ona gleda ko da kuži. Kako da kuži da je na televizoru. Če da budem na televizoru? Ha? Če da budem na televiziji? Glednju kako ona sjedi. Ja ne vjerujem ovo. Gle gospodična. Ko da zna da se snima. Htjela sam vam zahvaliti na svim divnim porukama koje sam dobila u prvom videu. Gdje sam vas pitala da li bi trebala snimati vlogmase ili ne. I taj problem koji imam sa uploadanjem. Ovo sam raščupana, ha? Hoću ja kao isto, da. Latte. Kafe latte. A šta će Buba? Gore nam je otišao po kavu, pa Buba gleda di je on otišao. Puno vas je glasalo za to da snimam. Ne znam da li ste shvatili uopće koji mi je problem i naravno da ja želim snimati. Znači, to nikad nije bio problem. Problem je samo bio sa i kako uploadat sva ta videa u tim nekim situacijama gdje sam u Švicarskoj ili u Istanbulu ili u Zagrebu nikad nije problem. Ali ovako, znači na putu, kroz cijeli mjesec dok budem, kako uspjeti to sve snimiti i uploadati. No, evo tu smo i pokušavamo. Iz tog razloga vam se sad i javljam. Ima jedna stvar koju sam htjela podijeliti s vama. Radi se o velikoj nagradnoj igri koju radim na svom Instagram profilu. I već je krenula prije 2 dana. Svaki dan od 1. do 24. prosinca dijelim vam po jednu super genijalnu nagradu koja je vrlo, vrlo vrijedna. Znači, bit će tu satova, naočala dizajnerskih, parfema, preparata za kosu, šminke, znači, od torbica do raznih modnih dodataka. Znači, ne mogu se svega ni sjetiti, ipak se radi o 24. I evo kavice. Miriši super. Buba gleda je li ima nešto za nju. Evo stigla je kavica, pa sam prekinula. Uglavnom, igra će se održavati na Instagramu, odnosno na mom Instagram storiju. Tako da brzo požurite, popratite me na Instagramu i svaki dan gledajte Insta storije. Svaki dan vam tamo stavljam video novog poklona. Suludih poklona i svaki put možete igrati ponovno. Radi se o nagradnoj igri za sve moje regionalne followerse iz Hrvatske, Bosne, Srbije. Nemate nikakvih troškova, sve ide na mene, znači šaljem vam poklone, sve ide na mene. A pravila nagradne igre su da morate popratiti moj Instagram profil, morate na najzadnjoj slici na Instagramu lajkati ju i napisati u komentarima 3 svojih prijatelja, znači tagirati nekoga ko će isto tako sudjelovati. I subscribe se, odnosno pretplatiti na moj YouTube kanal ovdje. A ako želite imati još više šanse za nagradu, onda i komentirajte u zadnjem videu
ovdje na YouTube-u. Sretno svima i jedva čekam vidjeti koliko vas će igrati. Moja namjera zapravo sa ovom nagradnom igrom je bila zahvaliti vam se na cijeloj godini podrške. I ne samo ovoj godini, nego i prošlima. A sad idemo dalje prema Švici. Buba već spava. Dosadilo je snimat se. Došli smo do nekog dijela Švicarske gdje je ispalo da zapravo više ne možemo ići autom, nego da moramo ići s vlakom, ali s vlakom koji nas prevozi s autom. Kom je jasno, nek digne ruku, meni i Bubi ne. Evo vidiš, on zna. Aha, hvala što ste nam pokazali jer mi nemamo pojma. Znači idemo s autom u vlak. To izgleda ovak negdje. Sred ničega. Mene je strah. Malo izgleda scary. Zvuče scary. Ovo je ko put za pakao. Gdje mi idemo? Znači, ja ne vjerujem. Kaže nama žena, but you have to go with the train. A mi njoj kažemo, no, we're going by car. And she says, no, you're going with the train. And we said, no, we're going with the car. And she says, no, you're going with the car, with the train. And then... Okay, I think they get it. Yeah, but I still don't. Okay, let's see. Uglavnom ovako to izgleda. Nije baš neki osjećaj, a? Malo je scary. Čekaj, svi su pogasili svjetlo. U svim autima. E, ovaj lik je upalio za nas. Isuse, kakav užasan osjećaj. Bubi. Strah me je. Sve se trese. Ovo je ko neki vlakić smrti. U mrklom mraku, jadna Buba. Še živa baš. OMG. Ne znam. Po meni već 5 minuta dobrih, debelih. 6. Ali imamo muziku. Čekaj, u mrklom mraku, ali imamo muziku. Party! Ja ne možda upali svjetlo da vide van. A? Da možda upali svjetlo. Ajde da vidimo. Nemoj, mora po regulativi biti sve u mraku. Odakle sad ovo svjetlo? Odakle dopire? Kod neko propušta neku svjetlost. Znaš ko je put u središta zemlje? Cool, a Stranger Things, kada oni ulaze u druge dimenzije. Nice. Evo malo svjetla. Ne, ovo je za pričat unucima. Vidiš, Gorane, svaki put kad mi idemo na neki put, imamo ovakva nezaboravna iskustva. Što je samo što ona prije nismo nikad snimali. Naš put u Meksiko, naprimjer. Na Pink Lake. A jadna Buba što sve mora poživjeti s nama. Pa ti vodi pesa na izlet sa sobom, eto. Evo ga, malo smo izašli na danje svjetlo, odnosno već se vani jako zmračilo. Joj, nadam se da smo stigli. Da.
druge strane ulaza. Mislim da smo prošli 40 km. 40 km. Koliko smo se vozili otprilike? Ja bih rekla 15 minuta. Uglavnom, evo nas ponovno na cesti. Idemo dalje. Koliko nam još ostalo? Pol sata. Pol sata.